Podaci govore kako su žene i djeca u prometnoj nesreći u većoj opasnosti da budu ozlijeđenima. Djelomično je to posljedica činjenice da se u testovima sudara koriste lutke koje su po standardu muške. U Volvo Carsu su otkrili da žene imaju veću mogućnost ozljede glave, vrata i prsnog koša, zato jer su manje i u automobilu sjede niže i bliže upravljaču. Na temelju tih podataka godinama se razvijaju brojne inovacije koje štite putnike tijekom vožnje i izjednačavaju rizike ovisno o spolu. U okviru inicijative E.V.A. Volvo nudi rezultate svojih istraživanja široj javnosti i drugima u automobilskoj industriji. Od 50. godina prošlog stoljeća proučili su desetke tisuća stvarnih prometnih nesreća te prikupili više od 170 istraživačkih članaka koji su svakome na raspolaganju za preuzimanje. Konačni cilj je da svi rade vozila koja su sigurnija za žene i djecu.